Drage gledateljice i gledatelji Hop Channela Hrvatska, dobrodošli u zadnju epizodu naslova Zake iz serijala Isusov život. Kao i do sada, u zadnje dvije epizode, ja sam vaš domaćin, Dominik Ljubić. Opis susreta Zakeja i Isusa te važne činjenice za kršćanski praktični život su pri kraju. Ostanite s nama i saznajte kako je sve završilo. događaj o kojem smo počeli proučavati se nalazi u Evanđelju po Luki do 10 Pročitajmo biblijski tekst, a onda ćemo se načelno zadržati na recima od 8. do 10. I ušavši, prolazaše Jerihonom, kad evo čovjeka prozvanog imenom Zakej. A on bijaše nad carenik i bijaše on bogat. I nastojao je vidjeti tko je Isus, ali ne mogaše od mnoštva jer je bio malen rastom potrča naprijed i pope se na smokviku da ga vidi jer je onuda imao proći i kad isus dođe na to mjesto pogleda gore i ugleda ga te mu reče Zakeju, žurno žurno si siđi jer danas mi valja proboraviti u tvojoj kući i žurno siđe si i primi ga radujući se. A svi, vidjevši to, mrmljahu govoreći. Ušao je i svratio grešnom čovjeku. Zake pak usta i reče gospodinu, Evo, gospodine, polovicu svojega imanja dajem siromasima. I ako sam koga u čemu prevario, vraćam četverostruko. A Isus njemu reče, Danas je došlo spasenje kući ovoj, jer i on je sin Abrahamov da sin čovječi dođe potražiti i spasiti što jaše izgubljeno. Do sada smo razmotrili kontekst zbivanja mjesto i sudionike ovoga događaja, zatim smo se posvetili ljudskoj čežnji za Kristom i Kristovom odgovoru na ljudske čežnje, te reakciji okoline na odgovor čovjeka. Danas ćemo se usredotočiti na posljednja tri redka. Dokaz da je došlo do pokajanja u Zakajevom srcu je njegovo obećanje kako će svim ljudima koje je Zakinuo namjerno ili nesvjesno vratiti četverostruko. Nijedno pokajanje nije istinsko ako ne djeluje na promjenu srca. Usporedimo voljni, dobrovoljni Zakajev pothvat s odbijanjem bogatog mladića da se odvoji od svoga bogatstva, čak i kad je bio pozvan od samog Isusa da to učini. Ovaj tekst možete pročitati u Mateju 19, 21. i 22. redak. Iskustvo Zakeja je dokaz kako bogat čovjek može ući u kraljevstvo nebesko. Premda su Isusovi učenici njega pitali kako će onda bogataš ući. Kod židova se briga za siromašne smatrala najvišim činom pobožnosti i primijenjene religije. Bog je dao konkretne upute o brizi za njih. Uzet ćemo samo dva biblijska redka iz Staroga Zavjeta. Idemo u Levitski zakonik, 19. poglavlje, 10. i 15. redak. Ni vinograda svojega ne paljetkuj i ne kupi otpale grozdove po svom vinogradu, Ostavi ih za uboga i došljaka. Ja sam gospod, bog vaš. Ne počinjajte nepravde u presudi. Ne gledaj što je tko siromah i ne budi pristran prema velikašu. Po pravici sudi bližnjega svojega. Zake je sada krenuo s temeljitim i sustavnim pokušajem povrata svega što je nepravedno stekao. Ovo je bilo iznad očekivanja, ali i mjerila njegovih naljućih protivnika i tužitelja unutar narodne gomile. Svećenici, pismoznanci, farizeji i rabini su bili korumpirani i nepravedni. Tlačili su i otimali od onih za koje su trebali razviti posebnu brigu. Novčani prihodi u hramu su im pružali neograničenu priliku za prijevaru svih onih koji su dolazili na bogoslužje. U slučajima gdje je vraćanje bilo dozvoljeno, Mojsijev zakon je zahtijevao jednostavno dodavanje jedne petine uzetog iznosa glavnici. Četverostruki povrat bila je jedna od velikih kazni za namjernu pljačku nakon što je uslijedio gubitak dobara. Obično je vraćeni iznos trebao biti dvostruko veći nego što ga je osoba prisvojila ako su se izvorna imovina ili novac vraćali natrag ovo se nije slučajno dogodilo u Zakajevom srcu on se odlučio podčiniti osvjedočenju svetoga duha i počeo provoditi pouku iz riječi napisanih za stari Izrael jednako kao i za nas danas ako li osiromaši brat tvoj i njegova sredstva uzate okračaju, onda ga ti podigni kao i došljaka ili pridošlicu. Da poživi uzate, ne uzimaj od njega ni lihve ni pridavka, nego se boj Boga svojega da brat tvoj poživi uzate. Ne daj mu svoga novca kao lihvu, niti mu hrane svoje daj dobit. Zato nemojte navuditi jedan drugomu, nego se boji Boga svojega, jer ja sam gospod, Bog vaš. Levitski zakonik 25, 35-37 i redak 17. Među carinicima je postajao savez tako da su mogli unjetavati narod i podupirati jedni druge u svom nepoštenom dijelu. U svom otimanju sprovodili su ono što je gotovo postao sveopći običaj, ali kad se Zakej odlučio podčiniti osvjedočenju duha svetoga odbacio je svaki postupak suprotan čestitosti kristova pravda i milost nisu odjeća ili paravan za pokrivanje nepriznatih i neostavljenih grijeha svetost je potpuna pripadnost bogu to je potpuno predanje srca i života nebeskim načelima kako kršćanin danas može primjenjivati ova načela koje je prikazao Zakej u susretu sa Isusom. Pa vrlo jednostavno zapravo. Kršćanin u svom poslovnom životu treba predstaviti svijetu način na koji bi njegov gospodin vodio poslovne pothvate. U svakom poslu on treba pokazati da je Bog njegov učitelj. Posvećeno od gospoda treba pisati na svim trgovačkim dnevnicama, ugovorima, priznanicama i vrijednosnim papirima svatko tko tvrdi da je isusov sljedbenik a radi na nepošten način lažno svjedoči o karakteru svetog pravičnog i milostivog boga svaka obraćena duša isto kao i zake objavit će ulazak krista u svoje srce time što će napustiti nepravične postupke koji su obilježavali njezin dosadašnji život Ispravno je da ne trebamo nadoknaditi samo ono što smo uzeli, već i sve ono što bi se s vremenom prikupilo pravilnom i mudrom upotrebom dok su ta sredstva bila u našem posjedu. Kada je Zake odlučio, ali i kada mi odlučimo, Isus izriče blagoslov nad našim odlukama i nad opipljivim pothvatima kako bismo vratili oteto. On je rekao, Danas je došlo spasenje kući ovoj. Primijetimo, kada se pokajemo, Božje odobravanje dolazi odmah u naš život i mi možemo mirni i rasterećeni krenuti dalje kroz život nakon što vratimo ono što nije naše. U knjizi proroka Ezekijela 33.15 nalazimo sljedeće. Ako zlotvor vrati zalog, nadoknadi oteto te stane hoditi po odredbama života ne čineći bezakonje zacijelo će živjeti neće umrijeti kada je isus rekao zakeju kako je spasenje došlo njegovom domu on je zapravo rekao kako to nije spasenje samo za zakeja već i za njegove ukućane koji su neizravno uključeni u prokletstvo otetoga ovo je snažna poruka ali i upozorenje svakome od nas da mi ne živimo sami za sebe i da naši postupci i životni smjer utječu na druge. Osim toga, svaka iskrena, čista i odlučna težnja za Kristom mora uroditi konkretnim koracima. Isus nastavlja i kaže kako je Zakej sin Abrahamov. Osim što je zaista pripada o lozi koja seže do Abrahama, prvenstveno je ovdje Isus htio istaknuti da je Zakej dio Božje obitelji po obećanju, duhovna djeca Abrahamova. Vjerojatno velika većina nas koja prati ovaj program nije u nikakvoj vezi s lozom pravoca Abrahama, ali je svakako u njegovoj duhovnoj lozi. I vi danas možete dobiti isti blagoslov kao što ga je dobio i Zakej. Blagoslivljajući, blagoslovit ću te. I umnažajući, umnožit ću potomstvo tvoje poput zvijezda na nebu i poput pijeska što je na obali morskoj, a potomci će tvoji zaposjesti dveri svojih neprijatelja. Obećanje iz postanka 22.12. Ako li ste vi Kristovi, onda ste Abrahamovo potomstvo i baštenici po obećanju. Galačanima 3.29. Koliko često razmišljate što je bila Isusova misija na zemlji? što je bila svrha njegova dolaska. Odgovor se nalazi u njegovom zadnjem zabilježenom govoru Zakeju. Taj sin čovječi dođe potražiti i spasiti što bijaše izgubljeno. Ono što ovaj biblijski redak sadrži je sljedeće. Dolazak, potraga i spašavanje izgubljenog. Premda u obličju Božijem nije se otimao da bude jednak Bogu, nego sama sebe obezvredi uzevši obličje sluge i postavši ljudima sličan. I našavši se u obličju poput čovjeka, ponizi sam sebe postavši poslušan do smrti, smrti na križu. Filipljanima 2, 6 do 8 Da bismo danas imali priliku biti spašeni, Isus je sišao s neba kako bi to ostvario. Pri tome nije imao podršku, niti mu je život bio ispunjen dokolicom, već je na kocki bilo sve, tvoje i moje postojanje. On kaže da je došao potražiti izgubljeno. Kada malo promislimo, Isus je taj koji je prvi išao potražiti Zakeja. Kako njega, tako i tebe koji pratiš ovaj program, ali i one koji ne prate, ali i mene samoga koji govori pred vama. Na isti način je Bog krenuo u potragu za Adamom. On je pokrenuo inicijativu. Čovjek je izgubljen i ne zna kamo se okrenuti i kamo krenuti u potrazi za Bogom. I ako mu se on ne usili u srce, čovjek je izgubljen. Glavni i jedini siguran način je Biblija. Sveto pismo uz utjecaj Duha Svetoga na riječi koje su zapisane u njoj. Isus je došao zbog toga što su prvi ljudi odlučili Bogu okrenuti leđa, pobunili se protiv njegove vladavine, njegovog karaktera i zakona. Zakej je samo jedan od slučajeva koji je tako živio. I upravo zbog bezakonja ili grijeha koji se uselio na ovaj svijet, tako je i završio i okrenuo leđa Bogu. No on je ipak odgovorio na Božji poziv. Svaki čovjek treba Boga, a ako ga odbaci, uvijek nešto stavlja na njegovo mjesto. I to se redovito događa, bio netko carinik ili ocarinjeni, bogat ili siromašan, blag ili temperamentan, obrazovan ili neobrazovan. Svakome treba Krist kako bi ga izbavio od grijeha ili strahova. Dragi gledateljice i gledatelji, nalazimo se na samom završetku ove epizode po imenu Zake. Dopustite da se pomolim za sve vas. Dragi Bože, tebi hvala na ovim velikim i značajnim riječima koje si nam dao u tvom svetom pismu. Hvala ti što si odlučio Zakeja pozvati, ali isto tako svakoga od nas. Pomozi da svatko tko gleda ovaj program osjeti tvoju prisutnost i bude blagoslovljen velikim tvojim blagoslovima koji sežu u vječnost. Hvala ti na svemu, u Kristovo ime, amen. Ostanite s nama i u sljedećim epizodama. Pratite nas sa nekim drugim govornikom i sa nekom drugom temom. Svako vam dobro.